Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija. Svima lijep pozdrav na početku naše emisije Agape i ovog puta iz našeg međugorskog studija. Kako je divno doživjeti gosta koji je upravo kad sam ja rekao hvaljen Isus i Marija, vama dragi slušatelji, ovdje u našem studiju sjeo i načinio znak križa. Prekrižio se i rekao idemo u ime Božije. Dragi slušatelji, zbilja smo počašćeni da večeras u našoj emisiji možemo ugostiti jednoga čovjeka, vjernika, muža, oca svoje djece, koji je znao reći ne, ne slažem se s onim što nije Božji zakon. S nama je u studiju gospodin Roko Antić iz Kistanja, zamjenik načelnika. Još jednom i vama hvaljen Isus i Marija. Navijek je hvaljen, fra Mario, čast mi je da ste me pozvali. Evo, ja koristim prigodu da pozdravim sve naše drage slušatelje, odakle nas god slušaju. Da, ja sam rekao, vi ste upravo potegnuli vozeći se iz Kistanja ovdje do Međugorja. Kakav je to bio za vas put? Malo ste mi rekli da vam je brzo prošlo. Pa tu se još jednom mogla vidjeti prekrasna naša lijepa domovina. Ja čak i ovu granicu tu tako ne doživljavam. Ja se često puta sam znao reći, dosta često sam u Hercegovini, često sam i u Međugorju i kažem da si ovdje više nekako osjeća i jače uzlupano hrvatsko srce. Da, ja ću kazati našim slušateljima da vi niste samo priznati i poznati od kad ste dali ostavku na članstvo u HDZ-u jer se niste slagali s politikom koja je htjela izglasati Istanbulsku konvenciju koja se kosi s naukom Katoličke crkve. A onda ću kazati našim slušateljima što ste vi u jednom intervju kazali, kasnije ćemo o tome razgovarati. Naš gost, dragi slušatelji, kaže sljedeće. Kaže zapravo ono što bi trebao svatko kazati tko se smatra kršćaninom. I kaže Roko, ne možeš se pozivati na nebokršćanstvo kad živiš neurednim bračnim životom, kad pobačaj smatraš ljudskim pravom žene, kad živiš s ljubavnicom, a pozdravljaš hvaljen Isus i Marija, kad se nazivaš kršćaninom, a djeluješ kao ateist. Uvijek sam se, kaže on, protivio lažnom predstavljanju. Ne moraš misliti živjeti kao ja, ali nemoj se lažno predstavljati. Evo, mi ćemo kasnije, Roko, o tome razgovarati. Evo, da se vi ne biste lažno predstavili, tko ste zapravo još vi? Ja sam kazao da ste oženjen, muž ste, imate troje djece, suprugu. Kako ime supruzi? Supruzi ime Nikolina. I evo da odmah krenem od nje. Uvijek kad su god moji medijski nastupi u pitanju, ona uvijek grčevito protiv toga i kaže joj, ne treba ti to. Nije ovoga puta bilo tako, sa radio postoje mir, to moram biti iskren. Bilo je drago da ću ovdje doći, ali kad se radi o nekakvim gostovanjima i tako dalje, televizijskim emisijama, ja sam uvijek ono govorio iz srca. Govorio sam ono što mi je zapravo duh Božji, ono kako me ona dahnjuje. I znao sam zapravo da je politika, iako ona u svojoj definiciji kaže da je ona pokušaj uređivanja zajedničkog života ljudi, ali ona nas mora tjerati da govorimo iz srca. Nas vidimo da naši političari stalno govori da nam prevladava razum i vidimo u šta nam jednostavno zemlja, u šta nam društvo prerasta. Ali eto, Bogu hvala, treba slušati srce, treba slušati poticaj Duha Svetoga. Pored moje drage supruge, koju zaista volim, imam i djecu, imamo troje djece. Bogu hvala, Bog nas je obdario djecom, dao nam ih na... Ona mi je zapravo podario tu djecu kao blagoslov. Imamo stariju kćer Nataliju, ona je 7. razred. Druga je naša u pripremi prvopričesnica Emanuela i najmlađi je Alojzije, on ima 1 godinu i 7 mjeseci. Ona mi je ono, da, naš poticaj. Prava ono maza. Je. Zašto ime Alojzije? Pa evo, zapravo mi smo, evo ja ću s vama biti iskren, vi ste svećenik, fratar. I to sam ja spomenuo dok smo se to vozili ovamo prema emisiji. Pitali ste me koliko imam djece, ja sam rekao da imam troje, a da imam jedno i na nebu. Mm-hmm. Zapravo mi smo kao roditelji proživjeli jedno teško životno iskustvo. Mi smo 2011. dobili dijete, muškića. Dali smo mu ime Josip.
jer i moj otac i njezin otac su također Josip. Međutim, eto, dijete se rodilo sa atrezijom žučnih vodova, zapravo ima je tu obstrukciju jetra i nakon 10 mjeseci borbe po bolnicama, dijete nažalost je oskončalo 15.11.2011. godine. Ali kažem, to nam je bilo strahovito životno iskustvo, da jednostavno mi vidimo da se protiv Božje volje ne može i snaga vjere nam je dala da se možemo s time boriti, nositi taj život u bolnici. Nije bio lagan, ali smo vidjeli i tu drugu stranu. Vidjeli smo koliko tih obitelji pati. I to nam je zapravo pomoglo da sazrijemo kao ljudi. Da. Ajde, vi ste ono muško, otac ste bili. Jeste li se osjećali onako ljudski bespomoćni? Ne možete ništa učiniti, dijete je bolesno. Evo vidimo kako mnogi na tom području pate i zbilja osjete svoje granice. Uzaludno je i mogućnost, možda i novac i svi mogući liječnici. Na jedan put stojiš pred zidom istine, ne može se dalje. Pa zapravo tu nam je pomogla i vjera. Ona je isto tako praktična vjernica. Naravno, oboje smo iz Janjeva. Jednostavno smo snagom vjere to se nosili s time. I kad smo se suočili s tom teškom dijagnozom, jednostavno ja sam nju morao ipak hrabriti. To je majka, znao sam na koji način ona to sve skupa doživljava. I zapravo je to dijete bilo nakon 4 dana sve uredno, zdravo. Mi smo se silno veselili, naravno, nakon dvije curice dobiti muško. Ali dogodilo se to što se dogodilo uz vjeru. Jednostavno to drugačije nije moglo ići. Silno smo i molili i zapravo sam želio da nas to nimalo ne poljulja. Zapravo mi danas vidimo da nam je to bio jedan ogroman blagoslov, jer tamo se jedna slika često zna vrtit po ovim modernim tehnologijama, WhatsAppu i tako dalje. Kaže, Bog vam nikad neće uzeti ono, ali morate biti svjesni da vam uvijek nešto obilnije može dati. I kažem, to smo s vjerom nosili, to nas je zapravo čitavu tu 10-mjesečnu agoniju jednostavno nosilo, ta spoznaja da smo jednostavno bespomoćni, da treba gledati u nebo, treba vjerovati Bogu i ne poljuljati, jednostavno poštivati njegovu volju. To nas je samo jačalo kao ljudi. Da. I onda dolazi Alojzije, jeste molili se blaženo? Jesmo, zapravo je tu više kod nje jedan strah postojao, to je bila jedna isto, naravno, ljudski, jedna trauma koju je trebalo znati nositi. Živimo u jednoj maloj sredini, uvijek se ono to gledalo, joj, šta je sad ovo, na jedan put ono bolest, iznenadna. Uglavnom, bio je prisutan strah, moram priznati, ali eto, Bogu hvala, evo, to je, ja sam često se hvatao knjiga o našem mučeniku, kardinalu Aleziju Stepincu. I u tome me puno hrabrio, nadahnjivao moj duhovnik, don Josip Dučkić, jedan umirovljeni svećenik, koji mi je tako, kako god vidio u kakvom sam stanju, on mi takvu neku knjigu da čitam. I s time me hrabrio i jačao. I onda u jednoj prigodi išli smo na 25. obljetnicu prvoga općega sabora HDZ-a, jer kako je naš mješoviti pjevački zbor Janjevo iz Zagreba pjevao na tom povijesnom prvom općem saboru HDZ-a u Lisinskom 1990. godine, tako smo mi 2015. godine iz Kistanja, znači zajednički zbor, naš zbor, mješoviti pjevački zbor Sveta Cecilija iz Kistanja i zagrebački zbor, svi ti ljudi koji su tada tih dana pjevali u Zagrebu, ovi su se dosjetili da eto, treba dopustiti kad su Janjevci imali hrabrosti tada pjevati, da to mogu učiniti sada u proslavi 25. obljetnice. I onda se putem rodila ideja, pa mogli bi stati u Krašić jer imamo jedno tri sata vremena do Zagreba, do odlaska kod svoje rodbine, raspremanja i svega ostaloga. I onda naravno svi smo to prihvatili. Ja moram priznati da do tada nisam bio u Krašiću. A kako sam dobro poznavao život našega mučenika kardinala Alojzija Stepinca, došao sam tamo i slušao sam njihovog župnika, voditelja svetišta, čuvara svetišta, koji je nama i vojnici su se tu zatekli, naše oružane snage. I on je pričekao da mi dođemo. I onda je on između ostaloga, govoreći o životu kardinala Alojzija Stepinca, rekao da je on između ostaloga i zaštitnik, on je svetac savjesti naravno, ali
i zaštitnik žena nerotkinja i trudnica. I ja govorim, Bože dragi, možda je ovo ono kako ti znaš crtati samo. Evo, znaš koliko je strah u nama prisutan, više kod supruge. Pomozi nam ako nam jednom budeš dao ponovno dijete, neka se on zove Alojzije. Žena se puno molila Svetom Padru Piju, mi smo bili na hodočašće u San Giovanni Rotondo godinu. Kako ćeš sad ti dati ime Alojzije? Ja sam se zavjetovala Svetom Padru Piju. Ja govorim, on nas bolje razumije, on je naš. Eto, to je tako bilo, eto, Bogu hvala. Nije bilo problema, sve je onako išlo redovno. On se rodio, Bogu hvala, zdrav, i evo ga, super je. Da, divna jedna priča, ali ne možemo se oteti tom lijepom pridjevku vašem iz krajolika, dakle vi dolazite, vi ste Hrvati iz Janjeva i mnogi vam kažu da ste Janjevci. I kad ja kažem vama, gospodine Antiću, Janjevac, šta to u vama budi? Tko je taj Janjevac? Koje su to asocijacije? Koja je to odrednica? Šta vas čini tako posebnima u pozitivnom smislu? Znači, Janjevo je jedna hrvatska nacionalna zajednica koja je to živjela dugo godina izvan matice domovine. Znači, mi smo kao iz dijela Dubrovačke republike tamo početkom 14. stoljeća otišli na Kosovo. Tamo nas je pozvao srpski car Uroš, jer su naši ljudi bili poznati vični majstori u obradi srebra, zlata i tako, rukotvorina. A kako je Kosovo kao jedno podneblje bilo bogato rudačama, trebalo je samo vičnih majstora koji će to obrađivati. I eto, Bogu hvala, naši su ljudi tamo otišli. Jednostavno smo uživali kao Dubrovčani, uživali smo jednostavno pogodnost tamo u tom kraju i od Turaka i od Srba. Kao Dubrovčani svojevrsnu jednu zaštitu, i slušajući predavače na znanstvenom skupu koji smo prošle godine organizirali u prigodi 20. obljetnice našega doseljenja u Kistanje, tamo je gostovao uvaženi jedan sveučilišni profesor koji je puno radio na kulturi grada Dubrovnika, bio je dugogodišnji intendant Dubrovačkih ljetnih igara, profesor Ivica Prlender, i on nam je zapravo to govorio i 2003. godinu u prigodi 700. obljetnice, ali ponovno to i u Kistanjama. Tu jednu našu posebnost, te povijesne veze koje nikad nisu zamrle, i zapravo nas i nema toliko možda puno koliko se za Janjevo čulo, za koliko se za Janjevo zna. Nas sve skupa možda ima Janjeva, janjevački potomaka, svega skupa možda u Hrvatskoj otprilike 12.000 i nešto izvan domovine. Znači, sve skupa možda nas ima 15.000, ali eto, Bogu hvala, glas o nama pronio kao prije svega kao vjerni narod. Nas je zapravo dolje. Dakle, vi ste živjeli dolje zapravo okruženi drugim nacionalnostima i drugim vjeroispovijestima i ostali ste postojani. To je nevjerojatna stvar. Tako je. Kažu ti predavači koji su bili gore, kažu da ne postoji takav primjer gdje je jedna etnička zajednica bila toliko udaljena od svoje domovine da je zadržala svoju svijest o nacionalnoj pripadnosti i svoju katoličku vjeru. I zapravo da nije bilo te snažnog uporišta na crkvu, na pripadnost katoličkoj crkvi, katoličkoj vjeri, mi bi se vjerojatno i možda i asimilirali kao jedna mala enklava dolje. Da, da. Međutim, eto, Bogu hvala, ta snažna veza uz crkvu, uz crkvenost, uz naše svećenike nas je održala kroz ta duga stoljeća. Jednostavno, eto, Bogu hvala, to je jednostavno Božja providnost nas je dolje odvela i jednim čudom sačuvala kroz sva ova duga stoljeća. Ja mnoge Janjevce poznajem i zbilja sa divljenjem o njima mislim, ne samo da govorim, nego još važnije mislim o vama. Imao sam mnoge bliske susrete i mnoge prijatelje i poznanike. Vi imate jedan poseban urođen, kao da ste pupčanom vrpcom vezani uz crkvu. Crkva i domoljublje. To je nešto baš lijepo, krasno, a tako nije nametljivo. Nego jednostavno, to je duboko korijenski povezano s vama. Vi znate tko ste, imate dubok identitet.
Jednostavno je to tako. Evo, mi smo zapravo s rođenjem jednostavno bili vezani u crkvu. To je nama jednostavno bilo neko normalno, prirodno okruženje, biti u crkvu, rasti u crkvu. Ja sam kao 12-godišnji dječak napustio Janjevo. I zapravo, gledajući ono sve novo... Kako je to bilo? Jeste li plakali tada? Pa, čudno je bilo na svoj način. Zapravo, kako se Janjevo počelo iseljavati od ljeta 91. kako su krenuli, zapravo sama najava demokratskih promjena u Hrvatskoj i spomenuo sam ono naše gostovanje na prvom općem saboru koje je odjeknulo. Zapravo, naši su ljudi bili tu snažno uključeni u taj državni pokret za samostalnost Hrvatske, jer je puno naših ljudi još od 40. godina prošlog stoljeća ono većinom odlazi prema Zagrebu. Tu je jednostavno, od prvoga dana je tu bila jedna naša živa uključenost u te Bogu hvala je to povijesne promjene. I to se dobrim dijelom reflektiralo na nas dolje. Evo, puno se zadnjih dana govori o tom nesretnom četničkom vojvodi Vojislavu Šešelju. Ona nije samo dolazio u Hrtkovce prijetiti. On je bio u travnju 91. godine dolje u Janju. Ja se toga dobro sjećam. Mi smo imali vjeronauk i na jedan put čekamo ispred župne kuće i došli su kao, Šešelj dolazi u Janjevo, najavili su ga sada na radio Prištini, nema vjeronauka, jednostavno je zavladao strah, nismo znali jer on dolazi sam, jer dolazi on to sa svojom tom gardom. Tako da nije bilo lako biti Hrvat. Zapravo, kad sam došao ovdje kao taj 12-godišnji dječak, vidiš da ti ljudi, da šta ja znam, to okruženje u Zagrebu tada bilo je puno izbjeglica, bilo je puno ljudi koji su se tu snalazili. Ja se sjećam, evo, u mom razredu u Dubravi u školi Ivana Mažuranića je od 33 učenika bilo je 9 nas iz Janjeva. I ta sama adaptacija je samim tim išla nekako lakše. Bilo je dosta i muslimana tada, 92. 3. godine, evo, sad mi slušamo koliko smo mi ovdje bili agresori i sve ostalo. Ali ja se sjećam i Aide i Kasima i Enesa i tih mojih kolega kojima je u Hrvatskoj ništa zaista nije falilo. Ali eto kažem, vezani smo u crkvu i zahvalni smo tom našem zaštitniku, stoljetnom zaštitniku Svetom Nikoli, jer da nije bile njegove čvrste ruke. Da, to je zaista sjajna povezana. Sveti Nikola je poseban u vašim srcima. Poseban. I zapravo jedna velika, velika prelomnica čak i za našu zajednicu u Kistanjama se dogodila u prosincu 2015. godine za 6.12. uz blagdan Svetog Nikole. Mi smo iz svetišta u Bariju dobili manu, moćnik Svetog Nikole i zapravo smo jedina župska zajednica u Hrvatskoj koja ima moći sveca. A to smo upravo dobili zato što kroz duga stoljeća štujemo toga sveca koji nas je na čudesan način i obranio dolje od država. Naravno, mi ćemo kasnije još progovoriti nešto o Janjicima, ali ono što je Roko ovih dana pobudilo zanimanje i šire javnosti o vama i o mnogima kao što ste vi, nažalost nema ih puno. Vi ste dali ostavku na članstvo u Hrvatskoj demokratskoj zajednici HDZ-u, izravno jednostavno kazavši da se ne slažete sa ovom ideološkom politikom oko Istanbulske konvencije koju provodi vaša stranka. Kako ste vi donijeli tu odluku? Jer znamo mi, svi će reći pa ja ću se boriti iznutra, pa ja ću sačekati, pa ću učiniti nešto veće, ali vi ste kazali ne, ne želim graditi ni svoju karijeru na takvoj postavci. Mi smo s HDZ-om jednostavno rasli od samoga začetka stvaranja samostalne Hrvatske i to je jednostavno bilo prirodno da mi budemo vezani uz tu stranku. Zapravo ja i dan danas snažno osjećam jer ja sam uvijek na HDZ gledao, na onaj državotvorni HDZ. U biti vi ste oni Tuđmanov HDZ-ovac. Upravo tako, upravo tako. Ja sam stalno govorio uz sve devijacije koje je stranka imala u toj dugoj i mračnoj noći od 2000. godine, 2000. na ovamo. Uvijek smo se nadali da će doći jedan čovjek koji dijeli jednostavno iste svjetonazorske poglede kao, zapravo reći ću, i većina jednostavno hrvatskog naroda, hrvatskog društva. Poznavao sam temu rodne ideologije, mogu reći dubinski, jer sam se time počeo aktivnije baviti kad je
onom agresijom Kukuriku koalicije krenuo ono nametanje četvrtog modula zdravstvenog odgoja. I zapravo tu mi je cijelu priču posvijestio, opet ću se vratiti na mog duhovnika Don Josipa Dučkića, koji mi je poklonio uz Božić 2012. knjigu Nova ideologija seksualnosti od jedne njemačke sociologinje, Gabriele Kubi, koja je na najbolji mogući način jednostavno raskrinkala svu podmuklost jednostavno te brzo rastuće ideologije i svo ono zlo koje ona donijela i skandinavskim zemljama, a ona je posebno naglasak stavila na Njemačku i kako je ona danas društvo, utemeljeno na, to, na time što su oni usvajali. Da je HDZ u svom programu na izborima i 2015. Ona, za onom vladom koja nije dugo trajala i kasnije 2016. krenula u kampanju i da je ljudima posvijestila da je to temelj, da je to zapravo ono program stranke, ja vjerujem da HDZ na izborima ne bi pobjedio. Tako da je to na svoj način jednostavno prijevara biračkog tijela, a ja poznavajući, kažem, svu tu pogubnost, jer sam se, ono, što sam više čitao, to sam više želio otkrivati, to jer sam vidio da taj novi svjetski poredak koji se zida, koji je jednostavno utemeljen na masoneriji, najsnažniji otpor svemu tome pruža Katolička crkva kao jedini obrambeni bedem. I gledajući zapravo način na koji se to išlo usvajati, onako ne slušajući drugo, onako nekakvim bolševičkim pristupom, dociranjem, neosjećanjem. Doslovno drsko i gotovo ono podcjenjivački. Da. I, i tada mi se vraćala misao kardinala Stepinca koji je tamo 46. godine stajao ispred tih svih ljudi montiranom procesu i koji je snažno i odvažno branio načela, katolička načela i koji je tada progovorio kakav bi ja bio čovjek kada ne bi osjećao bilo svog hrvatskog naroda. I zapravo ovo je bila klasična prijevara. Klasična prijevara je jedno svojevrsno političko nasilje i na koje niko nije imao pravo. Rodnu ideologiju osmišljava sotonska inteligencija. To je zapravo svima sada danas u Hrvatskoj jasno nakon što su o tome progovorili mnogi naši ugledni znanstvenici, mnogi akademici i zapravo ono zaprepašćuje ona šutnja i dogodio se otpor, Bogu hvala, sa ova dva prosvjeda, to meni uljeva nadu da jednostavno jedna kritična masa se u Hrvatskoj budi, da više na svemu tome neće to usko se gledat samo da se politički ide kapitalizirat taj bunt, nego da jednostavno iz ovoga mora zalupat srce kako je zalupalo 1991. godine kad smo bili goloruki. Tad smo jednostavno srcem išli protiv čelika. To je jedan roman o tome govori. I nemamo pravo, posebno mi praktični vjernici, a tu sam ja zapravo došao pred zidom, poznavajući dubinski tu temu, čak i da sam vodio izvršnu funkciju, ne bi kod mene tu bilo uopće pardona. Da, da. Ako trebam ja zbog ovoga možda snosit konzekvence da izađem iz ovoga tamo di jesam kao izabrani predstavnik naroda, nema uopće problema. Ja sam se cijeli život teško probijao i tako da... Dakle, ono, u biti vi stavljate i svoj vlastiti kruh na stranu, a ideali ipak i uvjerenje na stranu. Ne možemo to povezivati i kazati zbog kruha ću prešutjeti. Apsolutno ne, odmah istog časa. Zapravo ja sam ostavku svoju počeo pisati nakon što je predsjedništvo HDZ-a i nacionalno vijeće onoga dana, 12. mislim ožujka je to bilo, jer znam da sam ostavku podnio 13. To kad je bilo 19.6 ili tako? Ne, tad je bilo 33:4. 4. Tad je svega četvoro ljudi bilo protiv toga. Zapravo se tu nije bilo čak ni ponudila mogućnost izjašnjavanja, nego se je reklo, vi koji ste protiv, želim vas čuti. Ispada da su svi za. I kad od tog jednog dijela ljudi, zapravo najodgovornijih ljudi države, se tolikom ogromnom većinom ono svrstavamo u zlo i želimo ozakoniti zlo, ma mislim jednog časa tu nije bilo promišljanja i vrzmanja ili kako objasniti ovu odluku ili kako biti protiv, a ostati dalje graditi neki novi HDZ. Jednostavno oni su iz mene izbili svaku mogućnost da ja dalje nekome dajem kredit kad on želi poništavati ono što je meni sveto. To je bilo ta prijelomnica. Ja sam uputio zapravo apel da ne bude sad nekakva ostavka ishitrena,
i ja sam uputio apel da se odbaci Istanbulska konvencija. I to sam pisao ljudima koji su se dolazili nama predstaviti. Pišem svom izabranom županijskom predsjedniku, pišem saborskim zastupnicima koji danas sjede u Saboru. Branki Juričev-Martinčev, bivšoj gradonačelnici Vodica, ona je danas potpredsjednica kluba zastupnika HDZ-a, gospođa koju jako dobro poznajem. Također i saborskom zastupniku Miru Kovaču. Te ljude ja znam. Znači ja sam se njima išao obratiti, poslao jedan mail. I ok, Kistan je jedna mala sredina. Mi nismo... Dobro, ali važno je to što kažete, Roko, vi ste ipak pisali, angažirali se. Pitanje je koliko su drugi to činili nego se pokrili ušima i možda su samo u kući ževkali, nisu ništa učinili. Ja sam očekivao da će, nakon što oni otvore, danas se mailovi čitaju poput SMS poruka, jer mailovi dolaze i na pametne telefone. Jer računao sam da će mi se toga dana neko javiti i kazati, čujte, razumijemo vas kao vjernike, znamo kakva ste vi zajednica, da je to protivno toga. Idemo u borbu, oduprećemo se tome, neće to baš to tako ići. Je li bilo odgovora? Što ste doživjeli? Naravno da nije bilo odgovora i kad sam ja vidio način na koji se to izglasalo, i onako kad je predsjednik stranke u svom stilu onako izašao pred novinare i kad je rekao da ja nisam čuo ništa suvislo protiv te napredne konvencije, jednostavno ako ima dilema to ljudi jednostavno djeluju pod pritiskom nekakvog aktivizma i prije toga čak i ono da je to duboka i kršćanska nekakva konvencija i tako dalje, ono, ja sam rekao... Čak su se pozivali na Vatikan, dovodili nekakve kvazi teologinje. Tako je, a ima tumače. I Bogu hvala u Hrvatskoj, čudo jedno. To je nevjerojatno, ovih dana čitamo jedan veliki intervju na dvije stranice u jednim dnevnim novinama, nekakva teologinja. Pa ja ne mogu vjerovati da toliko ljudi mogu biti isključivi. Da jedna novina poziva neku teologinju iza koje nitko ne stoji, a nasuprot toga imamo barem 2-3 tisuće teologa u Hrvatskoj. Našli su jednu koja će potvrđivati teze koje nisu ni teološke ni crkvene. I onda se izruguju sa svijetom. Ja nisam vidio da je u bilo kojoj informativnoj emisiji, televizijskoj, da je išlo na portalu, izašlo recimo o jednom Tonči Matuliću. Da. I ako želi vidjeti recimo stav Katoličke crkve, on je doktor moralne teologije, izvolite, pitajte ga. Čemu šutnja? Ne, takve se nije pozivalo, nego su tražili one koji će potvrđivati njihove teze. Zapravo, u jednom dahu sam, znači apel za odbacivanje sam pisao u kasnim noćnim satima. Aha. Nakon reakcije premijera sam ostavku napisao isto tako u kasnim noćnim satima. Dakle, kome ste vi ostavku sve poslali, podnijeli? Podnio sam ostavku onom kome sam i trebao, svom predsjedniku županijskog HDZ-a i rekao sam mu svoje razloge zašto. On mene isto i naravno našu zajednicu. I sad ću reći ovako, ne samo da sam tu ja to tako odlučio, nego kompletni moj općinski odbor. Zapravo na njih sam ja i ponosan. I ponosan sam na čitavu našu zajednicu jer ja znam što mi živimo, na koji način smo mi vazda kroz povijest branili i hrvatske i katoličke vrijednosti. I tu nije bilo dileme uopće kako ćemo mi tu nastupiti. I sad ne postoji taj odbor uopće u Kistanju? Taj odbor zapravo ne postoji. On je našom ostavkom, tad je odbor raspušten jednoglasno i mi smo svi čak kao jedan čin da shvate dozu hrabrosti, jer ovo je bila jedna razdjelnica, nema nazad. Nego smo mi rekli ne samo ostavke, nego mi jednostavno vraćamo članske iskaznice, mi u svemu ovome više ne želimo sudjelovati jer ste naše kredite sve dobrano izgubili. I naš je stav bio jedinstven. Žao mi je. Zapravo se ovim, to moramo jasno reći, pljunulo u načela svih onih iskrenih domoljuba i onih koji su pripadali toj stranci sa idealima, ne zbog nekih interesa, uhljeba i tako dalje. Oni su pljunuli u vaše ideale, ne znam zašto onda ne kazati ne želimo s vama više. Kad sam rekao žao mi je, prije nego ste mi postavili pitanje, rekao sam da mislio sam na to da mi je žao što se ne sluša glas naroda. Zapravo ovo je jednostavno klasična jedna prijevara koja zapravo vodi jednoj političkoj truleži koju mi svjedočimo. I evo, prošlo je mjesec i 10 dana od toga i ja nisam vidio da su ti stranački prvaci došli u Kistanje na način da pokušaju možda da razgovaraju. Pa nemaju te hrabrosti, jer mi nismo... Visoka gledaju, računaju nekakvi tamo Janjevci.
Mi nismo tako, mi nismo ni tako nebitan odbor. Mi smo zapravo na stranačkim izborima 2016. godine, a to svi oni znaju. Ja sam otvoreno pisao bez zadrške, bez rukavica. Žao mi je ako sam nekoga možda povrijedio, jer ja sam u činu ostavke napisao da to smatram činom izdaje naroda. Jer ako ispred valutnog oportunizma, kako sam to nazvao, a to samo jedno tako možeš nazvati, jer ako ti se kaže, čuj, ja se slažem do retka što si ti napisao, ali shvatite vi mene. Ok, ja tebe shvaćam, ali jednostavno postoji nešto... Druga strana se nije htjela čuti. Ajde, mi ćemo sada, Roko, čuti nešto zanimljivo. Biće zanimljivo to i našim slušateljima. Da zapravo još bolje opišemo stanje u kojem mi živimo. Jedan zanimljiv efendija, Izet Čamđić iz Zavidovića, govori u kakvom to mi političkom stanju živimo i u Bosni i Hercegovini, tako je nažalost i u Hrvatskoj. Poslušajmo, dragi slušatelji, ovoga zanimljivog efendiju, što nam on kaže. On je kao naravno musliman, ali evo, mnoge stvari je dobro izrekao, pa ćemo to mi u našoj emisiji prokomentirati. Kakva je to služba našoj zemlji kad se naplaćuje, i to ne tako malo, za odvojeni život? Ko će, braćo šehidskoj, djeci platiti odvojeni život od njihovih očeva? Ko će platiti bosanskom čovjeku odvojeni život od porodice, jer bijaše primoran otići daleko kako bi zaradio sebi i porodici svojoj, jer nikomu ne afirmisa selo, nikomu ne pomože da oživi njivu i livadu, da nastani opet svoju oranicu i pašnjak. Zato su nam mnoge sobe naše domovine, koja se Bosna zove, prazne, a slaba je kuća, nesigurna je kuća u kojoj stanovnika nema. Vas, što nam domovinom upravljate od općine do države, molimo, ništa nam o ljubavi prema domovini nemojte govoriti. Da je volite, pokažite. Siđite među ovaj narod kojem ste na čelu i sigurni budite da ovaj narod zemlju svoju voli, čeka na vas da s njim u isti saf stanete, kako bi nam i zemlja konačno sretna bila. Našoj domovini treba pravda. Svi se trebamo angažirati da one koji nepravedno postupaju budu onemogućeni. Našoj domovini treba poštenje. Svi se trebamo angažirati, jer tako se ljubi domovina, da onemogućimo one koji su nepošteni i korumpirani da upravljaju našom zemljom, da se nalaze u preduzećima javnim gdje samo štetu vama, nama, djeci našoj, budućnosti našoj nanose. Našoj domovini treba naše zajedništvo, ljubav naša međusobna. Ne smijemo dopustiti da nas oni koji imaju samo pred sobom svoj lični interes dijele po političkim strankama i opcijama, okreću jedne protiv drugih. Zamislite da u kući žive braća i ne mogu se dogovoriti da promijenu u popucale crijepove na krovu. Svi smo braća. Nevažno je iz koje si političke partije sjeo u to općinsko vijeće. Ove rupe na putu svima smetaju. Promijenite crepove na krovu. Svi ćemo propasti kad nam kuća upane. Domovina se, braćo, voli djelom. Ljubav prema domovini je sastavni dio vjerovanja. Zato ćemo se mi kao vjernici svaki dan pitati kako danas mogu biti koristan mojoj zemlji
jer ta korisnost njoj potvrda je vjerovanja mog. Uzvišeni Bože, pomozi nam da postanemo svjesni da se ne živi od, već za domovinu. Amin. Evo, puno je toga, dragi slušatelji, rekao efendija Izet Čamđić, ne živi se od domovine, nego za nju. Zbilja je ovdje puno toga točnog izgovoreno. Vaš komentar, Roko Antić, je s nama u studiju. Ma evo, svjedoci smo da u svim bitnim pitanjima za naše društvo, od gospodarstva koje mora zaustaviti recimo ovo naglo iseljavanje, demografije, rasterećenja recimo blokiranih građana od kojima se vrlo malo govori, od jačanja nacionalnog ponosa. Ja sam zapravo mislio da taj nacionalni ponos u trenutku kad je on raskrstio sa Mostom, u onom trenutku kad je rekao molim tajnicu da jednostavno napiše razrješenja za ove ljude koji su digli ruku. Računao sam, opa, konačno se javi onaj dijelić, ono, ajmo ljudi biti ponosni, ovo je nacionalna država. Međutim, za ove ideološke teme se vidjelo da je ono jako odlučan, ustrajan, i to je bilo ono više razotkrivanje, ono klasično do temelja. A ovim svim drugim pitanjima, ovo što sad malo prije spomenuh, je neodlučan. Zapravo, kaže se svako zlo za neko dobro. Rekao sam malo prije da se rađa ta neka kritična masa koja je i one neodlučne, koji su rekli, ja, to su zadane stvari, pa to ćemo odlučiti, vidjet ćemo, zna se, HDZ, SDP i to je to. Ma ja možda nisam pročitao ili razumio neki paragraf ove nesretne Istanbulske konvencije, ali sam na vrijeme pročitao premijera Plenkovića i razumio njegovu politiku. Ja sam zapravo jedini na stranačkim tijelima ono komentirao izbornu prijevaru birača kad je postavljao ono ministre koji recimo nisu izašli pred birače, pred narod. Ako i jesu, oni su dobili jednostavno zanemarivi broj glasova. Komentirao sam i šutnju onu na domjenku Srpskog narodnog vijeća 2017. godine. Znate, kad u prisustvu velikog dijela predstavnika hrvatske vlade dolazi neki emisar iz, čuli smo da nam je to i prijateljska zemlja Srbija, da. I čovjek onako govori, mi ćemo Srbe braniti ovdje svim raspoloživim sredstvima. A mi vidimo da oni jednostavno ovdje kao nacionalna manjina uživaju sva apsolutno zakonom zajamčena prava. Da, veća prava imaju nego vi Hrvati u Kistanju. 100%, to sam ja predsjednici neki dan iskoristio prigodu pa sam i o tome govorio. I zapravo ono, zaprepastila me ona šutnja. Šutnja jer onaj čovjek koji drži do sebe, ljudi u policiju, tu je tada bio i ministar unutarnjih poslova, ljudi koji drže do sebe trebaju napraviti sljedeći korak. Lijepo pozvati diplomatsko vozilo, javiti tamo njima da im za sat i pol vremena na Bajaku dolazi gospodin, da ga izvole preuzeti. Međutim, šutnja, šutnja, šutnja i samo gaženje. Ma zapravo, bilo bi dobro da se možda mi vratimo na sva ona događanja koja su se dogodila možda u nepunih godinu dana, recimo u našem društvu. Da, što posebno ističete vi? Sada recimo meni tu pada na pamet recimo micanje one ploče u Jasenovcu. Na koji način su se svi oni digli da se to jednostavno mora radi viših vrijednosti micati. Oni koji su s crvenom zvijezdom, petokrakom i kokardom pustošili Hrvatsku, zanimljivo, to njima smeta. I šta se dogodilo? Naravno, ploča je maknuta. A da nije bilo tih hrabrih Osovaca u Vukovar i drugdje, ti bi nam koji se danas bore, danas odlučivali u Zagrebu. Je li netko pitao danas te naše ratnike iz Vukovara kako su se tada osjećali, kako su se osjećale njihove obitelji? Nakon toga nam se dogodi onaj čin generala Slobodana Praljka i sve ono što je pratilo, to je način zbog koje. Naravno, mi ne možemo sam čin samoubojstva kao vjernici ono opravdati, ali to je bio krik i samim tim što se sve kasnije događalo. Sama njegova komemoracija, da niko iz... ja sam tamo bio, recimo, i tamo je bilo prekrasno vidjeti sve te ljude domoljube, ali tamo nismo vidjeli centralnu državnu vlast, a morali su tamo biti, ali oni opet stavljaju pamet ispred srca. E onda u Zagrebu promoviramo Europskog Vučića, to negdje bilo u veljači, ja mislim, da. I Srbiju kao našu prijateljsku zemlju. Nametati jednog takvog čovjeka kao europsku vrednotu je zapravo gaženje hrvatskoga dostojanstva na entu potenciju. Nakon toga je išla ona nesretna ideološka
komisija koja nam je kazala da eto se treba afirmirati. Zapravo sva ključna pitanja kao da su djelovali protiv naroda. Možda je bolje međunarodni protektorat vladao nego oni. To je jednostavno ono zaprepašćujuće i zato je silan gnjev prisutan u narodu. Ja zapravo sam ovo što se sve dogodilo vezano uz Istanbulsku konvenciju, ja sam vjerovao da će tu možda biti 2-3 takva odbora koja će možda donijeti takvu vrstu odluke, ali nije me iznenadilo niti ovako. Da. Ali evo, sad dok razgovaramo, mi je pala na pamet jedna misao. Često puta kada sam na sjednicama županijskog HDZ-a govorio protestirajući protiv te nepravde i tako dalje, ono, govorili su mi: Maroko, tebe jednostavno prekrasno sluša, govoriš ki fratar. Ali to ti, brate, ne može proći. To ti je njihov stav. To je to. Uh-huh. I onda, ono, čuli smo i kasnije da, eto, afirmiramo crvenu zvijezdu petokraku, a vršimo negaciju Domovinskog rata kroz, recimo, postrojbe Hrvatskih oružanih snaga i svemu onome što su oni doprinijeli za našu slobodu. I onda, naravno, svi iseljeni Hrvati su ustaše i kao vrhunac svega ovoga, zašto će ih narod kaznit, Bogu hvala, je ova ozakonjenje ove rodne ideologije kao ono završnica ono i vrhunac zapravo prevare. Evo ja ću reći našim slušateljima, dragi slušatelji, kako vas i kako nas lažu, varaju. Nema blaga riječ, čak i lažu. Dakle, znamo da je premijer najavljivao da će biti nekakva izjava interpretativna koja je izglasana u Saboru, ali već danas, dakle tjedan dana nakon što je izglasana Istanbulska konvencija, Ministarstvo znanosti Republike Hrvatske, premda se kaže u toj izjavi da neće se Istanbulska konvencija primjenjivati u školstvu i znanosti, evo ovako kaže: pitanja za studente, jedna anketa za prijave je koji ste rod. Dakle, ne koji ste spol, nego koji ste rod, i navodi se ženski, muški ili neki drugi, treći zapravo. Dakle, već je rodna ideologija uvedena i tjedan dana nakon što je izglasana Istanbulska konvencija. Evo, službeno Ministarstvo znanosti je danas 19. uputilo taj upitnik. Dakle, više nismo muško-žensko, nego osjećaš se muški, ženski ili nekako treće. Već je to, dakle, na snazi. Dragi slušatelji, to je ta laž sotonska, ništa drugo. Fra Mario, ja se sjećam jedne vaše propovjedi. Vi ste ono gotovo pa i proročki negdje rekli u siječnju. Malo ste bili ljutiti, a meni uvijek simpatično kada onako vi onako... A to jednostavno tako progovara čovjek. I rekli ste, evo, nama se sada bliži usvajanje i Istanbulske konvencije. Vidjet ćete kako će oni prošvercati. Ja se toga dobro sjećam i vidimo šta se da, sjećam se, to sam govorio 2 mjeseca prije nego je najavio. Niko o tome nije pričao. Nažalost, trebali smo, ali neki su zatvorenih oči i ušiju. Ali evo, ipak je jedan od saborskih zastupnika održao dobar govor, Davor Ivo Stier, pa poslušajmo dijelove njegovog govora u sabornici. Ovo je vrijedno čuti. Posrijedi su doista zapravo dva različita shvaćanja čovjeka. Za Istanbulsku konvenciju su oni koji smatraju da čovjek ima apsolutnu autonomiju da sam sebe definira bez obzira na biološke činjenice. Kao što se kaže u točki 53 pojašnjavajućeg izvješća Istanbulske konvencije, to znači da jedna osoba koja je muškog spola može sebe rodno definirati kao žensko. Ako pak smatrate da čovjek je rođen slobodan i tu slobodu ostvaruje u skladu s biološkim činjenicama, a ne protiv njih, onda ćete biti protiv ratifikacije Istanbulske konvencije. Dakle, nije problem spominjanje riječi rod, niti tumačenje da su se uloge žena i muškaraca mijenjale kroz povijest, odnosno da su različite u različitim društvima. Problem je u tome što se u Istanbulskoj konvenciji, za razliku od drugih međunarodnih dokumenata, rod odvaja od spola, od biologije, od prirode. Uglavnom, pristaše raznih ideologija imaju pogled na čovjeka, pa onda i na društvo, koji ne mari o prirodnom zakonu, o naravnom poretku, pa onda niti o biološkim činjenicama. Ako se činjenice ne slažu s njihovim ideološkim postulatima, tim gore po činjenici. To je tipičan ideološki pristup. To je pristup ovakve rodne teorije, to je pristup i Istanbulske konvencije. Nasuprot tome je klasično razmišljanje koje uvažava naravni poredak i smatra da se ljudski zakoni moraju uskladiti s prirodnim zakonom, a ne ići
protiv njega. Točno je da je kršćanstvo prihvatilo takav način razmišljanja, ali ono postoji i prije kršćanstva i izvan kršćanstva. Na primjer, Ciceron govori o prirodnom zakonu koji je prisutan u svim ljudima, u svim narodima. Isti je u Rimu kao i u Ateni. Isti je to zakon danas i sutra. A zanemariti prirodni zakon, kaže Ciceron, je isto kao i prezirati ljudsku narav. Dakle, nisu to riječi jednog teologa, jednog pape, iako će se pape time složiti, pa i papa Franjo. Ali je to zapravo klasično razmišljanje. Dakle, nije to vjerska dogma, to je razum. Od Cicerona do danas. Poštujem svakoga od vas. Poštujem i uvijek ću se boriti za to da i oni koji imaju drugačiji svjetonazor od mene, drugačiji pogled na čovjeka i na društvo, imaju pravo to javno izreći bez da budu zbog toga sotonizirani. Ali onda isto tako zahtijevam da se ne stigmatiziraju hrvatski ljudi koji se protive Istanbulskoj konvenciji. I kada u petak bude glasovanje, nemojte tražiti od zastupnika, nemojte tražiti od mene da ne slijedim svoju savjest. Ne govorim ovo iz pozicije moći ili s visoka. Nikoga ne osuđujem zbog njegovog stava. Ne umišljam si da sam neki moralni autoritet. Ne. Itekako sam svjestan da sam nesavršen, ako hoćete, grešan čovjek. Ali svjestan sam toga jer imam savjest. I zato nikome, ali baš nikome, ne dam da mi oduzme tu slobodu savjesti. Jer samo tako mogu biti i ostati slobodan čovjek. A samo slobodan čovjek može uzdignute glave, oči u oči, pogledati svoj narod. Evo, sjajan dio govora, poštovani slušatelji, emisija Agape u tijeku. S nama je u studiju Roko Antić, zamjenik načelnika općine Kistanje, koji je dao ostavku na funkcije u HDZ-u kada je vidio kako njegova stranka, evo, odlučuje i mimo savjesti. Zato Davor Ivo Stier sjajno govori, nemojte nam barem oduzeti savjest. Vaš komentar na ovaj govor. Ma ja sam se, dok sam ovo sad slušao, vrtim film na onaj koji je sad po redu sabora. Ja sam ih hodočastio skoro sve opće sabore HDZ-a od 99. godine na ovamo. Kada je, to je mislim bio svibanj 2016. godine, kad je bilo ono famozno preslagivanje vlade od gospodina Tomislava Karamarka. I onda u jednoj panel raspravi u Lisinskom dolazi Plenković i za govornicom pola je ljudi otišlo na ručak i on govori kao europski parlamentarac i kaže: ne može stranka biti taoc jednog čovjeka. Prije toga im je čak uputio jedno pismo da jednostavno glasa i po savjesti. Pa onda znamo da je u Europskom parlamentu se izjasnio protiv rodne ideologije. I nakon toga, briljantno govora našega saborskog zastupnika Davora Ive Stiera, jednog praktičnog vjernika, jer tako vjernici moraju jednostavno nastupati, slušamo jednu Grozdanu Perić, mislim da je gospođa iz Zadra, i koliko je ono bilo tužno, svi oni koji su mu replicirali, kako ih je on jednostavno doslovno pomeo. Čovjek koji poznaje tu tematiku. Ako je jasno da rodna ideologija proklamira slobodan izbor spola, pa nemojte vrijeđati razum. Da. Nemojte ljude... Evo, to je ovo što je danas već ministarstvo, jesu li osjećate muško, žensko ili nekako treće. To nema to. Dakle, koji ste spol. To je to. To je zapravo ova briljantna sociologinja Gabriela Kubi to fantastično kroz svoje knjige opisala i da se to događa i na njemačkim sveučilištima, jer zapravo ko su idejni tvorci toga zla. Zato sam i rekao da je to opisala sotonska inteligencija, zapravo krenuši od Karla Marksa i ideologa komunizma i tako dalje, onda Wilhelma Reicha, jednog homoseksualca, nakon toga Johna Manija i Simone de Beauvoir, i svi oni su zapravo imali neuredne živote. I svi su oni zapravo jednostavno... Da, ispada danas da ljudi koji imaju neuredne živote, da postaju uzori, a dok oni koji imaju uzorne živote, oni su neki, ne znam, nija zatucani, konzervativci i ne znam nija što, nacionalisti, čak i fašisti, kažu. Zapravo rodna ideologija je jedna najbrža rastuća ideologija, tome smo svjedoci, i zapravo je protiv toga jako bio glasan naš Papa Benedikt XVI. Ja bih volio da je on papa, evo iskreno, ako smije, malo da poštujem ovoga, ali dobro. Bogu hvala, on je doslovno rekao, kaže,
svjetska seksualna revolucija ili rodna ideologija koju promiču Ujedinjeni narodi i Europska unija prvo se potajno ušuljala u politiku, u institucije i u sustav obrazovanja, a zatim je iz toga nastao opasan program za preodgoj društva kojim se uništava temeljne slobodnog društva i koji sve više poprima obilježje totalitarizma. I zapravo on u jednoj svojoj, svojom obraćanju na tu temu govorio, mislim da je rečeno, apsolutiziranjem nečega što nije apsolutno se mora nazvati totalitarizmom i ono to je. Jer danas ko se tome suprotstavi? Ja znam da intimno i premijer Plenković i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović i svi ovi koji su glasali za Istanbulsku konvenciju su protiv toga u dubini duše. Ali oni znaju da svi ti koji računaju na nekakvu međunarodnu politiku ili nekakvu opstanak na političkoj sceni, da im je perspektiva nikakva. Ne? Da. Zapravo... Da. Ako narod ne bude baš naivan. Evo ja ću sad nešto reći u programu ekskluzivno, neću otkrivati ime, imam na to pravo, čak to nikakvi mediji nisu otkrili ili jesu pa skrivaju. Dragi slušatelji, sad ću vam reći u program kako je bilo samo grozno jednome ministru koji je došao kući nakon što su na vladi izglasali Istanbulsku konvenciju, kada je ono trebalo glasovati da svi moraju dignuti ruku. Nije mogao ući u kuću, stan, namjerno ću reći tako, neću otkriti ili bila kuća ili stan, jer je njegov sin zaključao vrata i ključ stavio iznutra da ne može ćaća ministar ući u kuću i noćio je tu večer u hotelu, jer mu vlastiti sin nije dao u kuću i s time mu je poručio: ćaća, nek si ministar, izdao si i obitelj i naša načela. Evo, to jamčim da je istina, jer znam iz prve ruke. Evo, ne iznenađuje me to. Ja, recimo, sam zaprepašten koliko oni danas ne žive u stvarnosti. Koliko se zapravo to nasilnim putem željelo zakoniti. Svi smo mi na društvenim mrežama više ili manje. I recimo HDZ na svojim stranicama recimo objavi nešto vezano uz one korake koje su rekli, u nekoliko koraka ćemo mi, zato sam ja u prvom koraku želio odstupiti, da skinem sa sebe jednostavno moralnu odgovornost, jer nisam želio pripadati nečemu, a to želi ovaj ozakoniti. Recimo, pada mi na pamet jedan ministar koji je ono često puta ono dočekivao novinare uz preskonferencije, Lovro Kuščević, ministar uprave, koji je ono pozdravljao: hvala nisi Marija. I to je njemu bilo ono nešto potpuno normalno i jednostavno je na taj način istekao određene simpatije hrvatskih ljudi, sve pet, ono, Bogu hvala, ja češće moram ali priznati... Ali se pitamo gdje je taj hvala nisi Marija nestao kad treba to. Životom nešto zajamčiti. To se pitaju svi oni hrvatski ljudi koji su iz revolta zapravo. Da, zato ste vi vjerojatno ovdje ovo ovako izjavili u intervju za Hrvatsko kulturno vijeće. Kaže, ne mogu biti demokršćani oni koji nazivaju hvala nisi Marija, a onda kasnije to zaniječu, ili oni koji žive s ljubavnicama, koji imaju nekršćanski brak, koji djeluju kao ateisti, kažu da su vjernici, i tako dalje, koji pobačaj smatraju normalnim pravom žene. To je jedan apsurd u kojem se mi nalazimo. Ali? Ja kažem, dok sam gledao onu sjednicu vlade, ja sam želio da ne budem u pravu, da se zapravo dogodi jedna promjena i vidjevši bunt ljudi i otpore, da će reći: pa dobro, nije to toliko važno, mi smo znali, odustajete od koje čega, od nekakvih najava, koje kakvih zakona i tako dalje, puno bitnijih. Da, i od prodaje autoputeva se odustajalo, i naftni platformi, i poreza na nekretnine, dželi, ovo ono. Svašta nešto, od svega smo mi znali odustajati, međutim ovo je bilo ono agresivno. Glavom kroz zid. Glavom kroz zid idemo i ja gledam ono sjednicu vlade, ono ulogirao sam se, idem to online pratiti. Najtužnije ono bilo, ne znam Roko, meni je tako to nasilje bilo nad ženama. Dakle, četiri ministrice, čini mi se, one su doživjele nasilje već na sjednici vlade. One su kao prozvane, idete vi, recite kao žene da ste vi za ovu Istanbulsku konvenciju. Pa vidjelo se na njima da su prisiljene. Dakle, vrši se nasilje na sjednici vlade nad ministricama, a onda pričamo o zaštiti žena. Ma jednostavno to je da bi bio jedan jako tužan igrokaz. Zapravo sam i u činu ostavke napisao da svi ti ljudi koji su, pa znate, ja, vjerujte mi, veliki dio ljudi u Nacionalnom vijeću, predsjedništvu, i koji nisu iz moje županije, sam kroz ove godine upoznao. I znam da oni gledaju na svoje političke karijere. Ali to je čudno, da većina ovako, kada mi osobno razgovaramo, i ja sam s mnogima razgovaraju, svi su intimno protiv Istanbulske konvencije, a dignuli su ruku.
Zapravo, kako je to danas 21. stoljeće u kojem mi ne možemo izraziti svoje osobno mišljenje, strah, izdaja, ne znam kako bi to čovjek nazvao. Jer ja garantiram da je sada iznova intimno pitati ljude da sigurno tih koji se smatraju demokršćanima ne bi možda ni jedan, dva diglo ruku. Realno. Zamislite, nazivate se demokršćaninom, a predsjednik saborskog kluba HDZ-a kaže vi morate znati da ste ulaskom u politiku, ulaskom u HDZ izgubili dio svoga suvereniteta. To ni bolševici u vrijeme Tita nisu radili, Staljina. Da, to je taj udar na savjest. Prestali ste biti ljudi, vi ste sada u nečijim rukama stroj, drugim riječima. To je to. To je strašno. I na taj način poništavati, zašto sam rekao društvene mreže? Što god HDZ objavi na svojim stranicama, imate 500 pratećih komentara, od toga 400 negativnih. Da. Ja i moja obitelj nikad više glasati za HDZ. Imate poderenu člansku iskaznicu, izdaja, jad. Ali oni to ne prate, oni to ne gledaju, oni se uzdaju da će opet ovako otići u Beograd, nagovoriti jednog ludog Šešelja da zapali zastavu i sada tu pokazuju mišiće, misle kao da mi ne znamo tko su Jandroković, tko je Plenković. Ne treba nama mišiće pokazivati na Šešelju, mi svi znamo tko je Šešelj, ali znamo tko su i oni. Dobio sam prije jedno dva mjeseca jedan mail iz stranke. Kaže, tvrtka Manđura, PR stručnjaka Krešimira Macana, poziva vas u Lozovac kod Šibenika na trening. Aha. Dakle, vas će Macan, Krešimir naučiti što ćete govoriti. Tako, kako. I kako ja demokršćanska stajališta trebam zastupati? Mislim, kažem, oni su se doslovno svojim razotkrili. I površnom pratitelju hrvatske političke scene nakon ovoga svega. Da. Jasno, zapravo svi ti ljudi i oni koji vjeruju u interpretacijsku izjavu. Da. Koja ovo ne vrijedi, rekao sam već danas, Ministarstvo znanosti. Ne znam hoće li tko reagirati, ne vjerujem, to je strašno. Naša recentna povijest nas uči. Čim je jedan ministar se drznuo da cijeloj toj lijevoj falangi koji su naslonjeni na proračun, najavio mogućnost da će im zatvoriti špine i da će morati izaći na tržište. Govorite o Hasanbegoviću. Govorimo o doktoru Zlatku Hasanbegoviću i koja je vrsta jednostavno sotonizacije krenula. I nije nevažno spomenuti da je upravo taj gospodin na tom općem saboru kad je Plenković govorio, njemu su iz prvoga reda vikali kad je spomenuo da ne može stranka biti taoc jednog čovjeka. I ti koji su mu dobacivali, vikali, ja sam to svojim očima vidio, su oni uz njega. Tada na tom općem saboru je dr. Zlatko Hasanbegović osvojio, ja mislim, 1350 izravnih glasova, bez kampanje. Mm-hmm. Nije bilo hodnika i ono dodavanja listića, papirića, SMS poruka, zivkanje, čovjek je ono kavani dole Lesinski, pijuckaj kavu i tako dalje. I na jedan put čitanje rezultata, to je to. I na temelju legitimiteta poništiti narodnu volju. A svega ovoga ne bi ni bilo, ne bi niti bilo ovog načina izjašnjavanja da nije onaj referendum U ime obitelji 2014. godine zaprijetio, doslovno zaprijetio političkim elitama. Dosta je bilo. Idemo izgraditi Hrvatsku na jednim ispravnim temeljima. Da imamo narod. Ajde, sad ćemo poslušati jedno pitanje. Zastupnik Škribola je postavio to tako, ko papaga je pitanje, o tome je li država sekularna, utjecaj crkve, pa čujmo njegovo pitanje i odgovor Davora Ive Štira, minuta i pol. Postoji jedno načelo koje je jako bitno, a to je načelo odvojenosti crkve od države. Maximus pontifex na latinski znači onaj koji gradi mostove. Ja se nadam, gospodine Štir, da određene crkvene strukture ne grade mostove, kako u HDZ-u, a tako u budućnosti u vlasti, Hvala. Gdje bi crkva preuzimala državne ovlasti. Hvala. Hvala. Odgovor kolege Štira, izvolite. Hvala na tom pitanju. Znate, upravo je, zahvaljujući ako hoćete i kršćanstvu, smo došli do tog koncepta odvajanja crkve i države. I to nije upitno. Za kršćanskog demokrata to doista nije upitno. Ja sam danas i u ovom izlaganju, ako ste pažljivo čuli, temeljio moju raspravu ne na nekoj dogmi, to sam čak izričito rekao. I meni, što se mog stava tiče, je upravo moja savjest ta koja će mi diktirati, a ne neko priopćenje.
Ne kažem da ne uvažavam i stav crkve, ali moja je savjest takva meni diktira kako ću postupiti. Kršćanska demokracija uvažava pluralno društvo, ali u to pluralno društvo ulazi i sa jasnim stavovima. To nije biti isključiv. To znači imati jasne stavove, ali biti otvoren i poštivati i drugačije mišljenje. To je moj stav. Evo ga, to je ono što se često prigovara, kao što se crkva miješa, kao da jedino crkva nema pravo ništa reći, a onda će ove male udrugice sa 5-6 članova koje dobivaju milijune i milijune kuna, a ništa ne rade, on njih treba pitati, ili tako? Jer to bi trebala, ne znam nija, Rada Borić sastaviti popis tko smije kazati, što ne smije kazati, koga zvati na javnu televiziju, a mi ćemo većina plaćati. E sad, tu treba pitati one koji su povjeravali toj interpretacijskoj izjavi. Kad oni vide, kad se jednostavno lijeva scena koja je jedva dočekala ovo sve skupa, koja hvali naravno našu, nazovi demokršćansku stranku, kad oni krenu na temelju ove rodne ideologije početi ono se dizati na zadnje noge, i ovo je samo početak onoga što nam slijedi. Jer ne samo da oslabljuje obitelj, ne samo da ugrožava mladež, da razara moralni temelj društva i pogoršava demografsku krizu, ona će jednostavno dovesti do propasti civilizacije. Ali jedna bitna činjenica. Svi ovi iz Europe su jako dobro pratili sve ovo što se u Hrvatskoj događa. I oni su svjesni da je hrvatsko društvo pružilo otpor. A očito je, ako pružite tim veći otpor, to se događa u katoličkoj zemlji. Da. Zato je važno da su bili bi prosvjedi, da su ljudi izišli na ulice. Ja kažem ljudima uvijek, pišite, svatko ima svoj Facebook profil, pišite, svaki dan nešto objavi, brani se, bori se. Vjerojatno će oni koji vole štipkati, šta ja znam, postražnice i tako dalje, biti zadovoljni da se toliko to ustrajno u jednoj zemlji gdje to nije baš lako donijeti, da se to onako grčevito krenulo i protiv crkve, zapravo protiv naroda. Crkva je svoj stav kazala vrlo jasno još u, ja mislim, studenom prošle godine. Ko je želio čitati, on je stav crkve morao znati. Ali ova je stvar kad jednostavno praktični vjernik, ako djeluje u javnom životu, ja sam rekao, ja na najnižoj mogućoj sredini djelujem među svojim ljudima, to je najteže. Da. I ja sam zapravo politiku spoznao na način da jednostavno treba služiti. I to ti je prigoda. Da svaki dan, ali doslovno svaki dan možeš učiniti neko dobro. Otuđene elite su daleko od ljudi, njih ne zanima čovjek kad su sreli. O Plenković nije spreman čuti svoje saborske zastupnike, kamoli će ni ljudi na ulici. Mislim. Ma jedna stvar, evo kad je o njemu riječ, on je recimo u prigodi onih požara koji su harali prošle godine u kolovozu, došao u Kistanje. I tamo je bio postroj vojske vatrogasaca, bilo je nekoliko generala tamo i tako dalje. Ja čak nisam niti znao da dolazi predsjednik stranke u Kistanje. A mi nismo, kažem, evo ja mogu sad slobodno kazati da sam u HDZ-u itekako imao legitimitet. Znači ja nisam u HDZ-u bio neka prolazna figura. Ja sam itekako bio aktivan. Da, i poznati ste zapravo ljudi, vas mnogi nakon što ste dali ostavku, kažete, grle vas, hrabre, čak ima dirljivi susreta. Ma i dobio sam i nekoliko knjiga na poklon. Da. Bilo je par dirljivih pisama, dobio sam nekoliko razglednica na Uskrsi. Zapravo treba poznavati dušu hrvatskog čovjeka. Ja mislim da su oni jednostavno ovim činom to željeli poništiti. Zapravo su se pravili slijepi. A svi oni moraju znati, ja sam zato rekao, da je naš kardinal u onom povijesnom trenutku otišao negdje, šta ja znam, u Kanadu, u Njemačku, u Australiju, u Argentinu recimo, ili šta ja znam, on bi danas bio hvaljen, njega bi katolička crkva spominjala kao jednog mučenika i tako dalje, ali on je bio u Zagrebačkoj prvostolnici. I mislim, kad si takvi ljudi dopuštaju da komentiraju, sad vidimo i reviziju Vatikanskih ugovora i svašta se nešto spominje, svi ti ljudi bi trebali biti svjesni da nije. Kao da nastupa progon. A mi ćemo sad, dragi slušatelji, čuti jednog veleumnog saborskog zastupnika. A s nama je ovdje u studiju Roko Antić, Branimira Glavaša. Čovjek kojim je odgovarao aktivizam crkve i svećenika kad se za njega brinuli da ima duhovnu skrb u zatvorima. Čovjeka koji je podržavao kad je za njega Frante Kukavica molio na trgu u Osijeku, tada mu je odgovarao i fratar i crkva i njihov aktivizam. A onda takav jedan tužnik, Branimir Glavaš, ja ne znam kako će on nakon ovoga doći u Drinovce svoje, ja ne znam, dragi Drinovčani, kako ćete ga vi dočekati.
Ne znam, baš bi volio to znati, vidjeti. Pa evo, poslušajmo Branimira Glavaša, ja bih rekao, ovo je jedan tipični primjer kako se govori pod ucjenom i kada na neki način sam gaziš po svojim uvjerenjima. Poslušajmo Branimira Glavaša, vjerovali ili ne. Pita Malčić u što ja vjerujem. Vjerujem u Boga svemogućeg. U Boga svemogućeg vjerujem, pripadnik sam katoličke crkve i katoličke vjere. Ali to ne znači, kada kažem da ću glasovati za ratifikaciju Istanbulske konvencije, da ne glasujem po svojoj savjesti. Ja glasujem po svojoj savjesti, po svom slobodnom uvjerenju i po svom odlučnom političkom stavu. Smatram da Istanbulska konvencija nije sotona i crni vrag, kako pojedini fratri putem društvenih mreža šalju poruke hrvatskoj javnosti i manipuliraju velikim, velikim brojem vjernika. Protiv toga sam, i kada se sa oltara poziva na demonstracije, kako one u Zagrebu prije 10-15 dana, tako i ove koje se najavljuju za sutra. Nije misija crkve u svojim propovjedima huškati i pozivati građane na nekakve prosjede. Nitko ne osporava pravo crkvi da iznosi svoje stavove, svoje mišljenje i da odašilje poruke vjernicima. Ali ih ne može podstrekivati na takove aktivnosti, jer dozvolite, imam pravo sumnjati da se u pozadini tu, služeći tom retorikom, krije nešto drugo. Vjernik sam, ali ne prihvaćam takav način djelovanja crkve sa oltara, ne prihvaćam način odašiljanja poruke Hrvatske biskupske konferencije poput one sinoćnje, u kojoj se direktno obraćaju saborskim zastupnicima i daju im praktično naputak kako moraju glasovati. I oni koji će glasovati za, i oni koji će glasovati protiv, ja duboko vjerujem da glasuju u skladu sa svojom savjesti. Ne osporavam pravo onima koji žele glasovati za, da na to imaju pravo i da glasuju i djeluju u skladu sa svojom savješću, ali ne dozvoljavam niti tima ili nekim drugima da etiketiraju nas koji ćemo podržati Istanbulsku konvenciju da mi nemamo savjesti, da mi nemamo stavova, da mi ne znamo što radimo, da podržavamo sotonske rezolucije, jer to jednostavno nije istina, to je čista manipulacija i politizacija oltara i crkve i svih poruka koje se odašilju od crkvenih institucija. Kako drugačije shvatiti poruku jednog od biskupa koji je rekao: oni koji podrže Istanbulsku konvenciju, ako su bili pripadnici katoličke crkve, sami su se isključili. Je li to pastir ili pastirska retorika svećenika i biskupske konferencije? Sa tim se ne slažem i takvu retoriku ne prihvaćam i odbacujem je. Ništa više i ništa veći nije katolik od mene, onaj koji glasuje za Istanbulsku konvenciju, prihvaćanje, ili glasuje protiv. Ne smatram se dakle ništa manjim vjernikom ili pripadnikom katoličke crkve iz razloga što ću glasovati za ratifikaciju Istanbulske konvencije od onoga koji glasuje protiv. Isto tako, ne smatram se ništa manjim Hrvatom i domoljubom ako glasujem protiv Istanbulske konvencije
odnosno ako glasujem za Istanbulsku konvenciju u odnosu na one koji budu glasovali protiv Istanbulske konvencije. Eto, dragi slušatelji, tako govori Branimir Glavaš. Ja mislim da nitko ovako nije govorio od kad je pao komunizam. Dakle, prozvao je svećenike crkvu za manipulaciju. Zatim osporava nadbiskupu i biskupu da govore. Biskupskoj konferenciji da ima pravo dati priopćenje. Kaže da huška crkva, pazite, to je samo Milošević još govorio, da huška, da uči krivo narod. Sve vam je to rekao Branimir Glavaš, koji za sebe kaže da je veliki katolik. Eto, ja sam napisao na svojim Facebook profilu, bolje bi mu bilo da je selotejp stavio na usta, svi znamo što je selotejp u kontekstu Branimira Glavaša. Dragi slušatelji, sada ćemo pustiti slušatelje, možete nam se javiti. Vaš komentar želimo čuti, s nama je u studiju Roko Antić, mlad čovjek koji je dao ostavku i rekao ne, ja ostavljam svoju funkciju u HDZ-u, ne želim biti dio ekipe koja proglašava zakone koji nisu u skladu sa kršćanskim naukom i stavovima katoličke crkve. Možete nas pozvati, prokomentirati, pitati, javite nam se, ukazali smo, važan je svačiji glas, moramo se aktivirati. Broj našega telefona je 036 653 581. Pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu 00387. Dakle, 036 653 581. Čekamo vaše pozive. Evo, gospodine Antiću, što prokomentirati na ovakve govore, bilo ih je mnogo. Nije ovo bilo neočekivano da je ovo govorio Nenad Stazić ili Vesna Pusić ili ne znam nija tko, ali Branimir Glavaš. Ili Željko Jovanović u danima dok je bio ministar. Mislim, tužno. Sve skupa, gledajući to i njegove kolege generale kad su podigli ruku na vladi, ja mislim, jednostavno... Osjeća se čovjek neko jadno. Idemo do slušatelja, sad ćemo dati njima prednost. Halo? Halo. Izvolite. Hvaljeni si Marija. Uvijek. Fra Mario, pozdravljam vas i vašega gosta Roka. Hvala. Drage Janjevčane sve. I ja samo mogu reći da što se tiče da je samo Božji zakon za nas, ja pozdravljam ovdje naše u Međugorju Janjevčane, Ivicu Berišu, njegove roditelje, braću Berišića. I obitelj. Berišića. To bih htjela pozdraviti sve. Eto, hvala vam, divni su Janjevci, evo imaju sada i biskupa. Jeste, imaju, znam uskoro da ima. Uskoro će biti ređenje 30. travnja, biskup Petar jeste. Palić, naš dragi jeste, prijatelj jeste, radijski. Pozdravljamo, jeste. Hvala vama, čekamo i dalje slušatelje, slobodno zovite, dragi slušatelji, komentirajte, pitajte 036 653 581. Evo rečenica, biskup Novi Janjevac, Bogu Petar hvala, Palić. Presretni smo, čitava se naša zajednica raduje tome, svi Janjevci diljem domovine i iseljeništvo i u našem Janju u dolini na Kosovu, u našem zavičaju, presretni smo, jedva čekamo taj dan, evo iz Kistanja idu 4 autobusa, Bogu hvala, ima nas upisanih oko 240, da. Iz Zagreba idu 11 autobusa, koliko mi je poznato, jedan se sad organizira u privatnoj režiji, idu naši letničani dragi. Također idu iz Dubrovačke biskupije. Da, čujem, bit će nas puno. Ja mislim da niti jedno biskupsko ređenje u Hrvatskoj neće biti toliko popraćeno. A na otoku, A Bogu hvala. Ajde, idemo do slušatelja. Halo? Hvaljeni si Marija. Uvijek, izvolite. Ja zovem iz Zagreba. Izvolite. Moj Mario, znaš ti da sam ja 2000. govorila ljudima da uzmemo grablje, vile i metle i odemo gore da istiramo sabor i vladu van. 2000. se ja to govorila, a možete misliti sada. Evo, to je pa vaša metoda. Pa ja ne znam stvarno kako se mi možemo ti političara riješiti koji rade protiv hrvatskog naroda. U hrvatskoj državi rade protiv hrvatskog naroda. Kako se mi njih zi riješiti? Evo, jesmo tu da razgovaramo, da gledamo, da drugi put kad iziđete na izbore, širite, budite glas, da probamo barem nešto bolje izabrati. Ili ovako, kao mladi Roko Antić, on je dao ostavku. Rekao, ja znam, ja ga lijepo pozdravljam i želim mu svako dobro, hvala Bogu, tako i treba. I rekla sam nija koliko je nas glasalo iz kuće, nema šanse više, ali za koga glasat?
Evo. Ove mlade stranke ne mogu doći, a stare se ne dadu umaknuti iz fotelja. Da, dobro ste rekli, postali smo taoci njih. Hvala vam lijepo, pozdrav Zagrebu, idemo dalje, halo. Halo. I halo, fajni si Marija. Uvijek, izvolite. E, pozdravljam Radio Mir, Međugorje, goste. Mislim, odavno slušam, to me baš ono ohrabruje, to mi je lijek. To. A samo ovaj gospodin što je sad komentirao, ja ne znam da li on ima liječničko ikako. E, ne znam to. Mislim, ne bi ga komentirala, a ja ne znam, ako treba neku knjigu, nek potraži 1990, pa nadalje do 1994. Mislim, ne znam da li bio on bio šta je zna, kako zna, dobro. Da li ide u srcu, to nije gledati, moj. Branimira Glavaša, nećemo analizirati kakav mu je život. Priča. Dobro, hvala lijepo. Nećemo govoriti o dijagnozama, to nije pristojno, ali evo, samo smo govorili o njegovim stavovima, pa neka ga savjest njegova proganja. Halo? Halo? Izvolite. Hvaljen Is. Uvijek je hvaljen. Izvolite. E, zovim iz Tomislav Grada. Pozdrav vama, to je naš slušatelj Jozo. Eto, Jozo, već da, pozdravljam Roka i Mario, frat tebe. Hvala. I ovako, komentirao bi dvije stvari. U dva navrata sam bio dužan kad je bilo glasovanje na vladi i kad niko od ministara nije bio protiv. A recimo ja sam to očekivao od Kuščevića, od ovoga ministra obrane Krstičevića i možda još od koje žene koja je tamo sjedila. Žena se morala zaštititi. Da. Drugi put sam bio tužan kad u Saboru naši predstavnici iz Bosne i Hercegovine Ljubić i oni nisu glasovali. E tada sam bio tužan, ali zbog jedne stvari sam i radostan, zato što je jedan dio naših zastupnika bio protiv, radostan sam zbog Štira, zbog ne znam nija još nekih ljudi. Da, i članova Mosta, moramo reći, ja, Božo Petrov, Mosta, Grmoja, naravno. I ostala ekipa, i Bulj, bili su protiv, da. Iz Mosta. Most je... I još bih komentirao jednu stvar, Mariju, mi se moramo suočiti sa samima sobom. Znači, mi kao narod, bez obzira što smo slobodni, što imamo državu, mi još imamo donekle podanički mentalitet. Da, i mi se moramo unutar, zajedno s Rokom, vašim gostom, zajedno sa svećenicima, lijepim ljudima, Štirom, moramo se izboriti da ne budemo više u tom mentalitetu podaničkom, nego jednostavno da gradimo svoju Hrvatsku, svoj narod na jedan puno intelektualniji način koji je protkan mudrošću Božijom i tako. Jer bez toga, Mario, uvijek će nam dolaziti neki predstavnici koji jedno pričaju, a drugo rade. Da, eto. Dok svaka garnitura izvara narod. Hvala vam lijepa, Jozo. Pozdrav svakodim. Sve vas lijepo pozdravljam. Ićemo dalje, pozdrav. Dakle, 036-653-581, naš telefon, halo. Hvala vam, Marija. Uvijek, izvolite. Ovdje Radislav iz Tomislav Grad. Izvolite, Radislave. Ovako. Ne bi nešto vezano za temu, ali prošli put sam slušao emisiju, pa jedan je se stariji momak javio. Aha, za djevojku. U vezi djevojke, da. Pa bi tako i ja ostavio svoj broj mobitela, ako može. Evo vi recite, mobitel, neka ljudi sad zapamte i upišu. 063. Dobro. 502-181. Dobro, 502-181. Hvala vam lijepa. Evo, vi ste otvorili sljedeću našu temu, gospodin Antić, demografija. Vi, Janjevci, ste otvoreni životu. Bogu dragom hvala, ali kako je stanje sada i u Janjevu, kako je u Kistanju, kako je u Zagrebu? S Janjevcima znamo da vas ima oko 15.000, to smo čuli sve ukupno. Evo, krenut ću prvo od Janjeva, našeg zavičaja. Nažalost, evo, tamo je ostalo svega 200 duša. Njih na životu održava naš župnik Don Matej Palić. Eto, kada on, Bogu hvala, on je mlad čovjek, on je 68. godište. Mm-hmm. Kad on ode, ja mislim da će to biti završena priča. Zapravo ja smatram da je Janjevo ispričalo zapravo jednu svoju povijesnu priču. Jeste pozitivnu, Bogu hvala, ali prvi puta se zapravo dogodilo da imamo svoju nacionalnu državu u kojoj smo došli. I mislim da je Janjevo kao takvo, žao mi je jednostavno da je to tako, ali Janjevo je jednostavno povijesno ispričana priča, da, to je realnost. Na Kosovo, to je realnost. A u Kistanju ima djece? A u Kistanju, Bogu hvala, je naše su obitelji otvoreni život, ono što nas je krasilo i u Janjevu i gdje god ima naših ljudi.
evo, prošle godine smo došli do podatka u okviru 20. obljetnice da je u 20 godina tamo rođeno 480 djece, ja uvijek kažem i kršteno, Bogu hvala, znači, i imamo oko 90 umrlih. Zapravo, ta razlika između rodnosti i smrtnosti je u jednom velikom plusu prema životu, tako da ne znam da li se i koja mala zajednica na 1250 stanovnika ili 250 hrvatskih katoličkih obitelji može pohvaliti s takvim brojkama oko demografije. I, ali eto, Bogu hvala, kod naših je u Zagrebu isto tako takav broj, i ono što me posebno veseli kad je riječ o našim ljudima. A isto tako, ja kažem, puno toga vezuje nas, nas Janjevce i Hercegovce, ne? To su, ja uvijek kažem, geni kameni. Ovoga, da tu jako malo ima stope razvoda. Znate, mislim, evo, to svjedoči da su ljudi jednostavno i unatoč i problemima i izazovima i svemu, ljudi jednostavno su okrenuti prema tom bračnom životu i tim vrijednostima koje su im utkane zapravo kroz duga stoljeća. I kažem, na to sam ono posebno ponosan. Evo, čućemo jedan kratki ulomak opet od Efendije Čamđića, Izeta, o odlasku, pa ćemo mi prokomentirati odlazak. Nažalost, i u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj mnogi odlaze, ali razlozi su i objektivni i subjektivni, pa čujmo. Cijenjena braćo, da vi trebate svome sinu ili kćerki koji jutro spakuju kofere da krenu na radno mjesto u Njemačkoj, Austriji, Švedskoj, u zadnje vrijeme sve češće Slovačkoj, šta biste mu vi rekli da ne pakuje kofer i ostane ovdje? Rekli bi mu, nemoj ići, kapije preduzeća su zaključane u Zavidovićima. Rekli bi mu, nemoj ići, moći ćeš već iduće sedmice gledati novu svađu, novi sukob u općinskom vijeću, u federalnom parlamentu, državni se možda neće ni sastat. Rekli bi mu, nemoj ići, bit će iduće sedmice dvije nove kladionice u Zavidovićima i u gradovima drugim i u selima će se otvoriti. Reći ćete, šta ćete reći? Nemoj ići. Imaju nova velika sredstva u budžetima predviđena za poljoprivredu. Pomoći će ti da staneš na svoje noge. Reći ćeš mu, ostani. Naša ekonomija u Bosni ima sve šanse da ne prevaziđe nivo jedne obične pijace. I to buvlje. Eto, to je ta tužna stvarnost gdje se otvaraju kladionice, zatvaraju se tvornice, nitko ne brine o poljoprivredi. I evo, Roko, polako se primičemo kraju ove naše emisije, čak nismo ni glazbenu pauzu iskoristili, vi ste htjeli čuti pjesmu Nek pada, ali bit će vremena i za duhovne pjesme. Pitali ste me koju bi pjesmu, ja sam rekao, ovaj, Bog dolazi, a ja, ovo kad ste naš rekli Bog Nek dolazi, pada, evo, da obećanje ispuni, pada na nas rosa milosti. Je, ali ovoga puta neka padne, Bogu hvala, ova nesretna kombinacija danas na državnoj razini, da. I neka hrvatski narod konačno ima reprezentativne predstavnike koje će slušati svoj narod. Ali što će biti s vama? Vi ste mlad čovjek, sada ste izišli iz HDZ-a, revoltirani svim stanjem, što je normalno bilo. Kako dalje? Što ćete i gdje? Iskreno, nakon tog razočaranja koje sve skupa ovo pratilo u posljednje vrijeme, moramo svemu dobro promisliti. Ne mislim prelaziti za sad u nikakvu stranku, zapravo sam uvijek bio protivnik toga strančarenja. Treba prepoznati taj pokret, a ja sam siguran da će se nakon splitske rive, nakon onih suza, nakon one silne bujice domoljublja u Zagrebu, Splitu, iznjedriti jedan pokret kao što nas je krasio 90. pa možda uz takav pristanem, ali uz nekakve strane, imam određene prema simpatije prema određenim političarima koji su zaista vjerodostojni, da. Ali za sad ne vidim na horizontu nekog kome bi ja mogao pristati. Dobro, ali evo, vi ćete pozdraviti sve Janjevce i mi ih pozdravljamo diljem svijeta i sve koji su pobornici ovog vašeg stava kršćanskog i političkog. A s vama su došli još dvojica mladih ljudi, možemo ih samo barem predstaviti jer oni će se voziti s vama na tragu Kistanje. Je, evo, sa mnom su došli moj brat, mlađi brat Tomislav i moj ujak Sebastian. I malo prije sam vam u autu rekao,
koliko mu je godina, ja kažem, evo ima toliko i toliko, ali on čeka sedmo dijete. Sedmo dijete, svaka čast. E zapravo, on je deveto dijete u obitelji i kaže, mogao sam se ja 77. godine i ne rodit, ali ako su moji roditelji bili hrabri, idem i ja biti hrabar, pa barem ima devetoro. I ja sam silno ponosan na njega i na čitavu njegovu obitelj, naravno i na mog Tomislava. I zapravo pozdravljam sve naše ljude koji me slušaju i koristim prigodu da ih pozovem ove godine da dođu u Kistanje 9. svibnja. Ne znam da li smijem otkriti ekskluzivu, a nama bi upravo zaređeni biskup Monsignor Petar Palić trebao tada kao hvarsko-bračko-viški biskup doći u Kistanje i predvoditi misno slavlje. Pa nadamo se da će to biti krasno. A isto tako, jedna poveznica s Međugorjem u Ljubuškom je moj otac radio 93. godine kroz ratno vrijeme. I tu je živjela moja rodbina, sada oni više nisu tu, to je bila jedna veleprodaja Rotterdam, znam da se to zvalo tako. I njima pozdrav. Njima veliki pozdrav, moji Filići, oni u obitelji imaju vašeg subrata, fra Petra, on je nažalost od 2012. preminuo zbog bolesti, ali nas, Janjevci, Hercegovci, veže, a to moram spomenuti, znači, dugogodišnji učitelj u Hrvatskoj pučkoj školi u Janju je bio Jakov Slišković, on je dugo godina živio u Janju. Fra Franjo Brkić je s kraja 19. početka 20. stoljeća, jedno 15. godina bio župnik Janjeva. Don Anto Baković. Veliki Don Anto Baković. Veliki Don Anto Baković. Pokoj mu mučenik, duši. Pokoj mu duši. Evo ga, s njim možemo i stati, Don Antom. Tako je. Eto, dragi Bogu, Roko, hvala. Zbilja hvala i zbog dolaska, zbog putovanja i Kistanja. Vjerujem da smo mnogima bili glas nade, da mogu učiniti nešto, da ne smijemo sjediti skrštenih ruku. Hvala vam lijepo. Vama, fra Mario, hvala na pozivu i od srca evo pozdravljam sve gledatelje. Divno je biti u Međugorju. Evo, šaljemo gosmin pozdrav svima koji nas slušaju. Programski realizator bio je Davor Dragićević, urednik i voditelj fra Mario Knezović. Dragi slušatelji, vama svako dobro, budite hrabri, ne bojte se. Ono što je na Božjoj strani uvijek će imati zadnju riječ, mi ćemo...